Puno reakcija i dalje pristiže, naravno od petka glavna tema svih političkih opcija, ali i cijele ove kampanje, Zoran je Milanović. Čuli smo danas što se mu kaže i predsjednik vlade i HDZ, Andrej Plenković, kaže HDZ nastavlja svom uobičajenom kampanjom, na izgled ništa ih neće poremetiti, isticat će svoja postignuća, kaže Plenković, njih nije malo i nikad mu nije teško ponoviti ih još jednom. A mi ćemo ipak porazgovarati sa još jednim HDZ-ovcem, to je Nikola Mažar, saborski zastupnik iz te stranke i vjerojatno na listi za petu izbornu jedinicu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim vašim gledateljima. Sad kad, to je, vi ste sigurni u petoj izbornoj jedinici, bit ćete na listi, ali... Pa mi smo sigurni u petoj izbornoj jedinici za pobjedu. Pobjedu najmanje 8 mandata kao posljednji put, a na listi će biti najbolji od nas, tako da da li će biti ja, netko drugi, nije bitno. Bitno da budu najbolji. Pa vi ne mislite da ste vi među najboljima? Pa gledajte, svi mi se trudimo svakodnevno da radimo u interesu prije svega države, građana, u interesu onda i stranke koja obnaša najodgovorniju dužnost, a na predsjedniku i vodstvo je da odluči koji su ti ljudi. Mi tu nismo radi pozicija, tako da... Vi ste skromni, ali dobro. Kada misli HDZ završiti cijeli taj posao, uglaviti liste, predati liste konačnici? Evo, mi smo recimo jučer imali predsjedništvo gradskog odbora i gradski odbor HDZ-a grada Vukovara. Poslije toga smo imali županijski odbor Vukovarsko-srijemske županije. Čini mi se da smo 16 imena uputili vezano za listu, 3 imena vezano za Europski parlament. To će napraviti i druge županijske organizacije. Ali ste odmah predložili svoje imena za Europski parlament? Pa mi smo donijeli takvu odluku s obzirom da će se kampanje vezati jedna na drugu, da odmah, dakle, u duhu zajedništva, sinergije, pošaljemo imena za koja mi smatramo da su sa našega područja kvalitetna, adekvatna i da se praktički ne trošimo na liste, nego da budemo na terenu. Dobro, sa našim samo ljudima. Da znamo koji su rokovi, 29. ovog mjeseca je rok do kad se moraju predati liste, kada tempira onda HDZ da to učini? Pa ja vjerujem da će on to učiniti u roku, dakle kada budu sklopljene sve liste, kada bude sve napravljeno sukladno procesu. Nekako se čini da HDZ nema s tim problema. Vi znate svoje koalicijske partnere, vjerojatno se ide u tim nekim kombinacijama točkastih koalicija kao što je bilo do sad. Zašto biste čekali onda? Pa ako pogledate, dakle, od početka, ajmo reći možda i ove godine, HDZ je jedini koji je konstantno, smireno govorio vezano i kada će biti izbori i sve. Dakle, mi smo govorili da će se Hrvatski sabor raspustiti u ustavnom roku. Predsjednik je taj koji je napravio, dakle, cirkusant od srijede 17. do toga da je sam sebi raspisao izbore i tako dalje. Vidimo da se ljevica osipa ko da ima osip. Prema tome, HDZ je jedini u cijeloj ovoj priči od početka stabilan, siguran, uvjeren, odlučan, snažan, čvrst i to je to. Ali vi stalno ističete kako ste opušteni, snažni i čvrsti. Dobro. Da to potiče pomisao da možda ipak nije tako kad imate potrebu to stalno naglašavati. I ne možete reći da vas odluka Zorana Milanovića nije ipak izbacali iz cipela. Pa ja ne znam da li vi pratite, vjerujem da s obzirom... Gospodin Bačić je rekao da je iznenađenje, pa ne možete reći da je to sad neko redovno. Ovo nije redovno stanje. Pa s obzirom, vjerujem da pratite, s obzirom da sve pratite i ove naše obljetnice i skupove koje imamo, dakle, vi vidite gdje god se premijer sa svojim dužnosnicima pojavi, dakle, od Osijeka, Vinkovaca, Šibenika, Vodica, Siska, Karlovca, sve dvorane su prepune, svuda fali mjesta, atmosfera je odlična, atmosfera je, ko ja bih rekao, kao iz 90-ih. Prema tome ne govorim ja to bez veze. Dakle, to je ono što vidite i vi na svojim kamerama i jednostavno to se osjeti u zraku. Mislim da je najbolji primjer dvorana Vatroslava Lisinskog gdje je početni pljesak trajao. Mislim da su dva puta morali... I dalje mjerite jačinu i dužinu pljeska. Kažem, i dalje se u HDZ-u mjeri jačina? Nema tu jačine pljeska, tu je jednostavno emocija koja nosi nas kao članove Hrvatske demokratske zajednice, ali i sve one ljude koji su recimo bili u Lisinskome, dakle, i obitelj Tuđman, Šušak, hrvatski branitelji, ljudi iz društvenog života. Sve smo pokrili. Milanović je dao šlag, nazvao ih vampirima, bal vampira, tako da, eto. Ali mi isto znamo kako je HDZ se odnosi prema svojim predsjednicima koji nisu više izborni pobjednici. Vidimo ove stranke s desna šuškaju o tome da su već počela preslagivanja, da se HDZ priprema za post Plenkovićevo skoro razdoblje, ali nisu dobro prolazili predsjednici stranaka
u HDZ-u nakon gubitka izbora? Pa ono što vidimo, dakle vidimo s jedne strane, mi smo čak u Saboru posljednji tjedan govorili da ova kobasičasta koalicija ljevice će sa vremenom postati hrenovka, na kraju biti ćevap, ali vidimo da će to izgleda biti i kraće od ćevapa. Vidimo da je osipanje, pa može manje, da je osipanje na dnevnoj bazi. Ja mislim da od Markovoga trga tu više nema socijaldemokrata, Radničke fronte, Fokusa, IDS-a, dobro, Možemo se maknuo, Zaziva razum, dobro, Mirnoću. Pitanje što će biti nakon... S druge strane imate, dakle, ovo što ste rekli, desnicu, ili ajmo reći Domovinski pokret koji se hvalio razgovorima sa Karamarkom, pa razgovorima sa HSP-om, pa razgovorima sa ne znam s kim sve ne, pa sa Mostom, pa su suverenistima, svi su ih odbili. Dakle, imate ljevica se raspada, desnica se odbija, HDZ smiren, staložen sa svojim partnerima. Dobro, na temelju tako, rezultata. Kad ste spomenuli gospodina Karamarka, dobio priličnu pažnju javnosti, ali i posebnu pažnju kod premijera, koji, ako se sjećamo jednog od tih sabora poznatih HDZ-a, kada se mijenjalo rukovodstvo, kada je zapravo gospodin Plenković najavio svoje zapravo sljedeće poteze, da očito ima namjeru preuzeti stranku, biti i sudjelovati na stranačkim izborima, rekao da stranka ne može biti taoc jednog čovjeka. I onda je 8 godina bio neki tajac. Gospodin Karamarko je bio običan član HDZ-a, nije nekako skriven od javnosti, niti je stupao. Zna je tu zagolicati maštu ponekad sa svojim objavama na društvenim mrežama. Ne znam koliko puta smo očekivali njegov politički comeback koji se nije dogodio. Šurovao je očito sa i Domovinskim pokretom, pa još nekim strankama. Vidimo da su se javili neki pojedinci s desna, koje on razočarao jer su mislili da će na ovim izborima Tomislav Karamarko imati svoju stranku, da će okupiti tu neku desnicu. Tu imate po meni dvije stvari. Jedna stvar je, dakle, što ste rekli, zainteresirala se javnost. Dakle, istine radi, Karamarko je bio i vezano za obljetnicu Tuđmana u Lisinskome, kada je sve bilo jednako koji sada, isto pozdravljanje, isti poziv od Andreja Plenkovića, isti aplauz, sve isto, samo što medije to nije zanimalo, sada medije zanima. A s druge strane, sam gospodin Karamarko je rekao, dakle, da se dvojio, ako se ne varam da li da dođe ili ne, ali da ga je ovaj potez Milanovića jednostavno natjerao, i u biti on je prepoznao da kada se nad Hrvatsku nadvija opasnost rušenja ustavno-pravnog poretka, na svima nama je da se zbijemo, da spojimo redove, da zaštitimo i vladavinu prava i diobu, dakle, neovisnih institucija, diobu vlasti, da brinemo o Ustavu, o zakonima, propisima i da maknemo, ajmo reći, možda i neke osobne razmirice sa strane, jer Hrvatska i hrvatski ustavni poredak mora biti iznad bilo kojega pojedinca. Dobro, kad smo kod bivših predsjednika, danas je Oleg Butković, potpredsjednik vlade i HDZ-a, spomenuo Jadranku Kosor kao, je li to bila neka šala da bi se mogla s njom razgovarati o povratku HDZ-a? Pa ne znam, ja sam u to vrijeme, kada je ministar Butković gostovao kod vas, imao sastanke sa udrugama branitelja u Vukovaru. Imali smo danas i potpisivanje ugovora za novi studentski restoran od 1,5 milijuna eura u Vukovaru. Dakle, jedna lijepa priča, isto zahvaljujući Fondu za obnovu i razvoj grada Vukovara, sredstvima vlade. Nisam stigao to gledati. Ali evo, ako je ministar to rekao, onda evo, na njemu je da... Dobro, što vi mislite o tome? Pa gledajte, ja mislim da svatko onaj tko prije svega radi u interesu ne samo stranke Hrvatske demokratske zajednice, nego prije svega u interesu naših građana, države, koji shvaća politiku odgovorno, ozbiljno, na temelju, dakle, kako smo i rekli kroz svoj slogan, spremni za sve izazove, dakle, smo sve izazove napravili, dakle, i COVID i koronu i potrese, pokazuje s jedne strane cirkusante, s druge strane odgovornu politiku, i svi oni koji na tragu, dakle, politike HDZ-a, stabilnosti, sigurnosti, vide sebe, da pače. A mi nikad nismo bili ti, poput SDP-a koji je 3000 svojih članova izbacio ili pola svoga saborskoga kluba, znači, izbacio, ima mjesta onda tako i za sve koji će raditi u interesu HDZ-a, politike, provedbe HDZ-a, da pače. Dobro, danas je predsjednik Milanović ponovno imao istup kao predsjednik države. Očito da neka taktika će biti sada da će se on svakodnevno pojavljivati u javnosti i davati svoje političke komentare. Gdje vi vidite tu zapravo, mislim, je li ga Ustavni sud, očito ga nije uspio ušutkati?
Pa ja bih se tu prije ako svega... Ako je to bila namjera. Da, mislim, ja bih tu prije ja svega da se malo vratimo unazad ovih posljednjih tjedan dana da uopće vidimo o čemu se tu radi. Dakle, vi imate ovu garnituru SDP-a koja je u 10 godina 3 puta izgubila od HDZ-a. Imate da se raspustio Hrvatski sabor i da po svim anketama i njihovima internima su vidjeli da će poraz biti 4. put. Nakon 4. poraza cjelokupno njihovo političko preživljavanje dolazi u pitanje i oni tada idu u spregu sa predsjednikom države da mimo svih pravila, mimo svih propisa idu u utakmici koja će dakle biti protuustavna, protuzakonita i koja će se igrati bez pravila. Kako se igra utakmica bez pravila? Igra se na način da prvo idete da uništite, maknete suca. To smo vidjeli jučer gdje su oni iscipelarili suca, maknuli suca. Nakon toga idemo stvarati zbrku, idemo poništiti sve institucije i onda na kraju idemo stvarati kaos. Što veći kaos, to nama bolje. Hrvatska demokratska zajednica će svoju kampanju dakle provoditi prije svega poštivajući pravila, poštivajući zakone, poštivajući institucije, ustav, ustavne stručnjake, jer to su temelji demokracije i to je naša strana u kojoj ćemo mi biti i na kojoj ćemo mi djelovati uz naravno sva ova postignuća rezultata. Dobro, je li vas ipak iznenadila malo oštrina tog upozorenja sa Ustavnog suda, jer tu se spominje još jedan mogući scenarij, a to je da se ovi izbori ponište. Pa dakle, gledajte, mislim, tu je odmah sljedeća rečenica od vaših političkih oponenata. Ako HDZ bude u toj poziciji, ako će izgubiti izbore, napravit će sve preko svog Ustavnog suda da se ponište ti izbori. Je li uopće takav scenarij u HDZ-u? Dakle, mi imamo ovakvu situaciju. Ja mislim da velika većina hrvatskih građana vjeruje da Milanović nije glup čovjek. Prema tome, oni su vrlo jako dobro znali što će biti odluka Ustavnog suda. Ne, oni to je svatko znao. Dakle, vi ste čuli ustavne stručnjake, bilo koje opcije, lijeve, desne, centrističke, svi su unisono rekli, dakle, ovo je apsolutno kršenje Ustava, napad na Ustav, na ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske i vrlo jasno je bilo što će Ustavni sud donijeti u svome pravorijeku. Dakle, njima nije bio cilj da li je to ustavno ili neustavno, njima je bio cilj prije svega da unesu kaos, da unesu nered, da idu mimo pravila i sada idu dalje. Dakle, sada idu dalje praviti ljude, ja bih rekao, podcjenjivati zdrav razum hrvatskog naroda, hrvatskog građana, podcjenjivati njihovu inteligenciju, pa sad se idu praviti nemušti. Mi ne smijemo govoriti u javnom metru, ne smijemo... Karikira se. Jasna je bila uputa Ustavnog suda kada je u pitanju Zoran Milanović u ovoj kampanji. Međutim, vas pitam opasnost da se ponište izborni rezultati. Je li to, u kojem bi okolnostima vidite takav raskol? Ma mi se nećemo time baviti. Dakle, imamo institucije Republike Hrvatske koje rade svoj posao. To smo čuli da nikakva ustavna kriza ovdje nije. Politička kriza je, ali taj nivo njihove političke krize već danas dobija svoj epilog. Dakle, vi imate da su se svi razbježali od Zorana Milanovića, da slijeva koalicija raspada i da će se to na kraju pretvoriti u harakiri samoga SDP-a i ljevice u Republici Hrvatskoj. U konačnici čuli smo i cijenjenu profesoricu Mirjanu Kasapović koja je rekla dakle da će SDP nestati sa političkog zemljovida Republike Hrvatske. Dakle, oni su se po meni preračunali, podcijenili su hrvatski narod, podcijenili su intelekt svih Hrvata koji poštuju svoju državu, poštuju svoje institucije. Nije ovo prvi put da predsjednik države radi protiv Ustava, protiv zakona, to smo navikli. Dakle, jednostavno SDP u svome očaju, u svojoj propasti, u svemu, dakle, išao je na očajničku kartu. Ali danas je sada, to znamo koja je pozicija i HDZ-a, kako vi to tumačite, ali propituje se zapravo i Ustavni sud. Kada reagiraju, kada ne reagiraju, sastav Ustavnog suda, njihove procjene, jesu li u službi bili HDZ-a, nisu, u kojoj mjeri jesu. Apsolutno. Dakle, mi imamo odluku suda, ako se ne varam, 9-11. Dakle, 9 za od 11. To je vrlo snažna poruka Ustavnog suda, dakle, 2 su bila protiv. Imamo niz odluka Ustavnog suda, pa nekada koje nisu nišle ni u interesu, ja bih rekao, vlade, vladajućih, imali smo i poništavanje zakona i tako dalje. Svaki put Hrvatska demokratska zajednica je poštivala odluku Ustavnog suda bez da smo je i na koji način politizirali. Mogu vam postaviti onda pitanje. Dakle, vi znate što se događalo sa izbornim jedinicama. 10 godina i više se nije poštovala odluka Ustavnog suda i vi ste tu isto 10 godina to ignorirali.
Kako je to dakle, onda? Upravo, mislim, što to onda govori o načinu na koji se vi odnosite prema toj instituciji? Dakle, a to on govori da je Hrvatska demokratska zajednica, odnosno ova vlada, izmijenila zakon o izbornim jedinicama. Nijedna vlada prije, kao što smo prošlo, i sve, kao što smo sve prošlo, i druge stvari. Ali koliko je prošlo, gospodine Mažić? Pa nemojte vi uspoređivati sebe, sa, ako hoćete i tvrdite da ste najbolji, uspoređivati s lošim od sebe. Zašto HDZ to nije mijenjao? Dakle, pa vi ste najduže na vlasti. Ajmo činjenično istinito. Dakle, činjenično istinito da je ova vlada izmijenila zakon o izbornim jedinicama, da je oporba tada odmah se dizala od Grbina koji dakle sada uništava Grbinovu koaliciju, koji govorio mi ćemo to na ustavnost, na sve vidjeli smo dakle da je sve sukladno ustavu zakonu, da je napravljeno ono što je zatraženo, ali da se vratim ali, na da se vratim na ovo vaše isto pitanje. Opet je ispunjen minimum. Dakle, znamo kakva je odluka bila Ustavnog suda tada, čekalo se godinama, evo kažem, više od desetljeća je prošlo i sada je i sam premijer kaže da su to bili mali tehnički preoblikovane su izborne jedinice tek toliko da se zadovolji barem do neke mjere ono osnovno, a da svaki glas, odnosno svaki mandat jednako vrijedi. Hrvatska demokratska zajednica prilikom izmjena zakona o izbornim jedinicama je išla upravo to što ste vi rekli, da se izmjeni onaj minimum kako bi se poštivala odluka Ustavnog suda, ne ulazeći u prevelike izmjene izbornog zakona, jer tek onda bi bilo rečeno kako Plenković mijenja izbore i izborni zakon da sebi namjesti. Ovo je dakle ispalo prije toga zaista u nekom miru, daleko od ovih političkih borbi, u nekom mirnijem razdoblju kada za to ima vremena. To se uporno ignoriralo. Koji je vaš odgovor na to da to niste radili svi tih silnih godina? Zašto odgovor... se čekao cajtnot, ono, opet da to bude i onda da se ne može napraviti kako treba, sve komplet, normalno, nego... Nije se cajtnot čekao, dakle, kako mi smo nije? To predali na vrijeme. Znate da je onda predsjednik države išao potpisati kasnije, pa je to opet išlo i sve. Zašto se toliko čekao? Pa gledajte, da je netko rekao vama ili meni da ćemo u 4 godine imati COVID koji je bio lockdown, da nismo smjeli izaći iz svojih kuća, da nismo smjeli raditi, da smo imali plan A, plan B, da smo imali 2 potresa, da smo imali sve to gdje se moralo reagirati, spašavati ljudske živote. Mislim da je spašavanje ljudskih života prioritet svake vlade, pa i naše. I samo sam vam htio odgovoriti, pardon da ne ispadne, da nisam što ste me pitali za Ustavni sud i ovo glasovanje. Dakle, vrlo je zanimljivo kako sada nemušto pokušavaju kolega Bauk i neki iz SDP-a obrazlagati ovo. Ali gledajte, vi kod tih ustavnih sudaca recimo imate i ustavnog suca Leku, imate dakle ustavne suce koji su dakle vrlo bliski suradnici Zorana Milanovića u vrijeme kada je on bio predsjednik vlade i prema tome oni su glasovali za dakle ljudi, ustavni suci koji je i SDP predložio i Mato Arlović i Josip Leko i tako dalje. Mato Arlović čini mi se ušao u kvoti HDZ-a u ovom drugom mandatu. A ja ne znam, on predstavlja SDP u Saboru dok je bio politički aktivan ili HDZ. On nije bio prijedlog SDP-a. Ali u svakom slučaju ono što će nama biti fokus, dakle, sigurno ne vjerujemo i nadamo se i želimo da ne dođe do poništavanja ne izbora, nego bilo koje izborne liste, bilo koje izborne jedinice. Hrvatska kao država nakon 25 godina dakle, funkcioniranja i sada nakon, ja bih rekao, 21 godine u članice Europske unije, dakle nas sada motri Europska unija, ne zaslužuje da ispadamo cirkusanti, da ispadamo posprdno i sve ostalo. Ja vjerujem da svi trebaju igrati po pravilima, da svi trebaju poštivati pravila kakva god ona jesu, da se trebamo sučeljavati rezultatima, programima i govoriti građanima ono što je bitno. To je kvaliteta života, to su mirovine, plaće, porezi, prirezi, javni dug i sve ostalo. A ove koji žele mimo pravila, dakle, rušenjem poretka ići osvajati vlast, njima će hrvatski građani dati svoj odgovor. Čućemo i vidjet ćemo kakav će biti taj odgovor, samo da svi skupa onda i pređemo ovu kampanju. Biće to sigurno žestoko. Ja se nadam. Hvala vam lijepo, gospodine Mažić, na gostovanju.